Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje cijenjeni slušatelji, u vijestima Kupreškog radija poslušajte. Dodik potvrdio dogovoreno usvajanje 3 zakona i imenovanje Amidžića. Čović, u naredna 2-3 mjeseca rješavanje 14 uvjeta i zakona za Europsku uniju. Preminuo muškarac koji je izboo ženu i skočio s balkona zgrade. U ponedjeljak se obilježava 30. obljetnica Hrvatske Republike Herceg-Bosne i Dan branitelja. Danas i sljedeća 4 dana u Hercegovini temperatura 40 stupnjeva. Milorad Dodik, predsjednik SNSD-a nakon sastanka lidera vladajućih stranaka na nivou Bosne i Hercegovine, rekao je da je dogovoreno da se na današnjoj sjednici predstavničkog doma potvrde 3 zakona, i to zakona o VSTS-u, zakona o ombudsmenu i zakona o slobodi pristupa informacijama, kao i imenovanje Srđana Amidžića za ministra financija i trezora Bosne i Hercegovine. Također dogovoreno je da se na sutrašnjoj sjednici Savjeta ministara Bosne i Hercegovine utvrde i potvrde prijedlozi zakona o sudu Bosne i Hercegovine i novi zakon o vinu i strancima i da se to uputi predstavničkom domu na usvajanje. To će se desiti unutar narednih par sati. Sutra na sjednici Vijeća ministara će biti razmotren i potvrđen prijedlog izmjena zakona o sudu Bosne i Hercegovine, a utvrdit će se i novi zakoni o vinu i zakon o strancima, te da se to uputi predstavničkom domu koji će potvrditi u narednih 10 dana. Jednako tako će se to sve skupa potvrditi na Domu naroda koji će se održati 30. Vjerujem da će to biti završeno onako kako smo dogovorili, rekao je Dodik. U Bjelinskoj bolnici jutros je preminuo muškarac koji je sinoć izboo ženu, a potom skočio s balkona. Kako je potvrđeno za Info Bijeljina, u Bjelinskoj bolnici on je preminuo jutros u 4:30, a zdravstveno stanje žene je i dalje teško. Todorović dodaje da je pacijent preminuo, a pacijentica je i dalje u intenzivnoj njezi u teškom stanju i za sada je njeno stanje stabilno. Podsjećamo, u ulici Pere Stanića u Bijeljini sinoć je došlo do napada na žensku osobu, a potom i do pokušaja samoubojstva. Predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović nakon sjednice vladajuće koalicije na državnom nivou istakao je da bi u narednom periodu trebalo biti riješeno sve što Europska unija stavlja pred Bosnu i Hercegovinu na njenom putu ka članstvu u Europskoj uniji. Danas dogovoreni zakoni i akti, kaže Čović, do kraja mjeseca bi trebali biti usvojeni. U ponedjeljak 28. kolovoza u Mostaru i Grudama bit će upriličeno obilježavanje 30. obljetnice Hrvatske Republike Herceg-Bosne i Dan branitelja općine Grude. U 10 sati i 45 minuta izaslanstva će položiti vijence kod spomen obilježja ispred Hrvatskog doma Herceg Stjepana Kosače u Mostaru. Okrugli stol pod nazivom Krivotvorenje povijesti u povodu obilježavanja 30. obljetnice Hrvatske Republike Herceg-Bosne također će biti održana u galeriji Kraljice Katarine u Mostaru. Danas će u Bosni i Hercegovini prevladavati sunčano i vruće, vjetar slab do umjeren istočni i sjeveroistočni. Dnevna temperatura od 31 do 37, na jugu do 40 stupnjeva. U srijedu sunčano i vruće, vjetar slab u Bosni sjeveroistočni, a u Hercegovini jugozapadni. Jutarnja temperatura zraka od 18 do 24, na jugu do 29, a dnevna od 33 do 38 stupnjeva. U četvrtak također sunčano i vruće. Poslijepodne umjeren porast na oblake u središnjim i istočnim područjima Bosne, a može se uvjetovati i lokalnim pljuskovima. U petak sunčano i vruće, vjetar slab promjenljivog smjera, a u subotu vjetar slab zapadnog i jugozapadnog smjera. Jutarnja temperatura od 19 do 24, na jugu do 28, a dnevna od 34 do 40 Celzijevih stupnjeva.
Slušali ste vijesti Kupreškog radija.